Vrgada i jednoj divnoj okoli sa pješčanom plažom. Razlog našeg javljanja je ovdje lijevo, tu se nalazi ribogojilište, otprilike 60 tisuća kvadrata za koje je Županija Zadarska dala koncesiju. Ovo ribogojilište je prilično poznato iz razloga što je vlasnik general Gotovina, djelomični vlasnik. Godišnje proizvode oko 400 tona tune i posluje jako dobro. Pa evo, kada smo već ovdje, da vidite i vi iz prve ruke kakav je to biznis napravio naš general Gotovina. Godišnje mora biti propisno označeno kako i po danu i po noći ne bi neko slučajno se zaletio u njega.